državnog ureda za Hrvate iz Republike Hrvatske, poštovana gospođa Jasmina Kovačević iz Ministarstva vanjskih poslova, poštovani gospodin Marin Šorta iz Centra za istraživanja hrvatskog iseljeništva, poštovana gospođa Tuga Krave, pročelnica i našeg odjela za međunarodnu suradnju i iseljeništvo, dame i gospodo, sudionici ove konferencije, matičari i matičarke, u proteklih 181 godina Matica Hrvatska bila je ostala stožernom institucijom koja se skrbila o identitetu i boljitku hrvatskog naroda. Uz umjetnost i znanost matičari nikada nisu izbjegavali gospodarske i političke teme, bivajući svjesnima koliko su uzajamno povezane i presudne za sudbinu naših naroda. Svima nam je jasno da se Hrvatska već godinama nalazi u dubokoj demografskoj krizi, poput nemalog broja evropskih zemalja. Slutimo da nam je demografski slom posao blizu zbog pada broja živorođenih od iseljavanja Hrvata koji se pojačao našim ulaskom u Europsku uniju, te zbog sveukupnog pada broja stanovništva. Dobra vijest je samo to da su toga svjesni svi građani Hrvatske, gospodarstvenici, vladajući i opozicione stranke, kao i naši znanstvenici koji se bave demografijom. Najbolja vijest je u svemu tome ovome da smo na pragu društvenog dogovora koji nam može zajamčiti izlazak iz ove krize kroz osmišljen povratak naših iseljenika i preobraže negativnih trendova u pozitivne trendove. Kao tradicionalna iseljenička zemlja u proteklih 150 godina došli smo do toga da jedan broj Hrvata živi u Hrvatskoj i izvan Hrvatske. Stihijska iseljenička europska politika u kojoj se jednačimo proteklih godina pokazala je sve svoje negativnosti, a su neke od najpoželjnijih europskih zemalja, poput Švedske, Njemačke, Francuske, Italije, Velike Britanije, u dubokoj društvenoj političkoj krizi, zbog useljenika koji se nisu uspjeli integrirati u te zajednice.